Molitva za zdravlje duše i tijela. 영적, 육적 치유의 기도입니다. Gospodine Isuse Christe, 주님, 예수 그리스도님, 저희는 당신의 제자들입니다. 당신 주위에 모여왔습니다. 당신의 승천대축일 전야입니다. 당신께서 성대하게 하늘의 영광으로 들어올려 주신 날을 기념합니다. 당신과 당신 아버지와 저희들의 축제일, 당신께서 육체적으로 저희들 가운데 계시지 않으시더라도 당신의 제자들과 함께 계셨던 것처럼 주님이신 예수님, 당신께 없어 지속적으로 저희들과 함께 머무십니다. 당신의 제자들과 함께, 교회와 함께 남아계십니다. 실제로 당신은 저희를 절대 혼자 버려두시지 않으십니다. 당신의 성령에 감사드립니다. 오늘도 저희들 가운데 머무시는 주님, 지극히 거룩한 성사들 안에 계시고 기도와 성경의 말씀 속에 현존하시며 여러 많은 것을 통하여 현존하시는 주님, 현대에도 또한 힘을 주시며 저희를 도와주시는 주님, 저희 지상의 여정을 도와주시는 당신께 청합니다. 늘 저희와 함께 머물러 주십시오. 저희와 함께 이 여정을 걸어가 주십시오. 많은 여러 도전이 있는 세상이 옵니다. 주님이신 예수 그리스도님, 당신의 승천은 저희들을 하늘로 들어올리고 하늘을 바라보도록 만듭니다. 그래서 어느 날인가 저희도 당신과 일치할 수 있다는 희망, 복되신 동정 마리아와 모든 성인들과 일치할 수 있다는 희망을 갖게 해주셨습니다. 주님, 당신의 승천은, 당신의 그 영광 받으심은 저희들의 승천이며 저희들의 영광이 되기도 하옵니다. 저희들의 인류까지도 하늘로 가지고 가셨고 저희 어려움과 저희들의 십자가까지도 모두
지니고 승천하신 예수님, 저희 어려움과 문제들과 십자가들, 그 모든 것이 새로운 빛을 받았습니다. 그 결과 저희를 하늘로 들어올리셔서 당신 곁에 두십니다. 주님, 오늘 저녁 당신께 청하고자 하는 것은 저희들에게 힘을 주시고 은총을 주셔서 저희가 지고 있는 모든 십자가 속에서 당신의 십자가를 알아보고 당신을 인식하게 하소서. 당신의 은총을 통하여 훨씬 더 강하게 이 세상을 끌어안고 많은 도전이 있는 이 세상을 짊어지고 가게 하소서. 주님이신 예수 그리스도님, 이 지상을 걸어가면서 저희는 당신을 향하고 있습니다. 그러나 저희들의 시선은 자주 저희가 지고 있는 십자가에 짓눌리곤 합니다. 저희 나약함, 그로 인해 저희들은 더욱 아래로 처지곤 합니다. 이 지상의 것으로 금방 사라질 것으로 향하곤 합니다. 이 지상의 것으로 사라져 없어질 것에 만족하며 안주하곤 합니다. 주님, 기도하오니 당신의 성령의 은총을 저희들에게 내리사 저희 삶 안에서 늘 천상의 것을 목말라 하며 찾게 하소서. 늘 당신을 희망하게 해주십시오. 당신의 삶을 찾고 살아가게 하시며 묶인 저희들을 풀어주시고 영혼과 육신의 건강을 회복시켜 주시어 영혼과 육신이 튼튼해져서 더욱 당신과 하늘을 향해 시선을 두게 하소서. 당신의 은총으로 힘을 입어 영원한 영광을 향해 걸어가게 해주십시오.
이곳에 있는 이들과 이들이 기도한 모든 사람들에게 전능하신 천주 성부와 성자와 성령께서는 강복하소서. Prvo slavno tajstvo Isusovo uskrsnuće od mrtvih, la risurrezione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdani daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada je na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oslobodi nas, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Yeah.
drugo slavno otajstvo Isusovo uzašašće na nebo, l'ascensione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Raduj sa, Bohorodička Panna Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod Tvojho života. Sveta Mário, Majko Božia, moli sa nás grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Sláva Otcu i Synu i Svetému Duchu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Treće je slavno tajstvo, silazak Duha Svetoga, ladiše za delo Spirito Santo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Četvrto slavno tajstvo, Marino uznesenje na nebo, L'Assunzione di Maria. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te.
Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Sveta Mario, Maico Božia, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Peto slavno tajstvo, Marija okrunjena za kraljicu neba i zemlje, l'incoronazione di Maria. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama
i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli sa nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Kraljice mira, moli za nas. Blagoslivljajte Gospodina. Bogu hvala.